Dakle, prvo i osnovno, ja kad tu sjedim pred vama, odnosno stojim pred vama, ne sjedim nego stojim pred vama, ja dobivam plaću koju dobivam iz proračuna koje pune porezni obveznici Republike Hrvatske. I nema pitanja koje vi meni postavite, a da ja na to pitanje ne trebam dati odgovor. Mogu reći ne znam. Mogu reći kao što je potpredsjednik Butković rekao, treba skupiti podatke. Kad ne odgovaram na neko pitanje koje ste mi postavili, onda znači da iza toga se skrije, ako je tehničko, moje neznanje, a ako je političko, da imam putra na glavi, samo tako pa vam neću odgovoriti. Zadatak novinara i vas medija je da nas pita. Naš zadatak je da odgovaramo. Naš zadatak političara, pa bez obzira da li je riječ o načelniku općine ili predsjedniku države, nije taj da odlučuje kojem će novinaru odgovarati ili kojem novinaru neće odgovarati. Postoji oni briefinzi koji jesu, gdje onda vi na briefinge zovete određene novinarske kuće i određene novinare. O tome što neko od nas osobno misli o nekoj novinarskoj kući ili nešto, to je osoban stav, ali javni stav je svaka novinarska kuća šalje novinara i mi dajemo odgovore ako želimo razvijati liberalnu demokraciju koju ja želim razvijati. Nije meni svaki put ugodno odgovarati. Nije mi svaki put bilo ugodno odgovarati na niz pitanja. Ali to je bio posao. I o tome, da li se meni neki novinar sviđa ili ne sviđa, pa niste vi tu za zadatku ili ja po sviđanju ili ne sviđanju.